Dobro večer na pozivu, dobro večer gledateljima. Malo prije sam sa sagovornicom govorio i dotakli smo se jučerašnje i prekjučerašnje dvodnevne sjednice PIK-a. Nekoliko ključnih tačaka, spomenuli smo da li je to kriminalizacija klevete u RS-u, da li je to secesionističke politike. Šta ste vi zaključili da je zapravo PIK htio poručiti građanima, ali i zemljama koje čine PIK zapravo? PIK-a sam svojedobno puno očekivao, iskreno sve manje očekujem. Da pače, sve te odluke PIK-a gube na težini spoznajom da u radu PIK-a ne sudjeluje ambasador Rusije i da svako zasjedanje PIK-a poslije toga na ovaj ili onaj način relativizira, učinio je to i ovaj put. Da, upozorenja su verbalna upućena prema političarima u Republici Srpskoj na izvjesan način prema Miloradu Dodiku. Ta upozorenja, međutim, gube na težini jer se ona ponavljaju zapravo u kontinuitetu zadnjih nekoliko godina, a Milorad Dodik zbog toga nije osjetio baš nikakve sankcije. To što je sankcioniran od vlasti Sjedinjenih Američkih Država, što mu je zabranjen ulazak u Sjedinjene Američke Države, što mu je u krajnjoj liniji izrečena sankcija i od Ujedinjenog Kraljevstva, nije nešto što zapravo njega bi trebalo specijalno opterećivati. Da pače, činjenica da se nije išlo dalje, činjenica da se nisu tim sankcijama pridružile zemlje Evropske unije u punom sastavu, činjenica da sankcijama nisu podvrgnuti i najbliži Dodikovi suradnici, činjenica da zbog Dodikovih radnji ne trpe niti gospodarski subjekti koji su njegova financijska logistika i tako dalje, naprosto tu snagu upozorenja relativizira, zapravo na izvjestan način obesmišljava. Šta očekujete od procesa protiv gospodina Dodika? Jučer smo imali neuspjeli pretres u slučaju. Čini mi se 3 dana će biti žalbeni rok koji će odbrana gospodina Dodika dostaviti sudu. Ipak, odnosno optužen je za nepoštivanje odluka visokog predstavnika. Može li se išta očekivati od ovog sudskog procesa ili će previše on zaći u politiku? Pa, to je već ovi prvi dan i prva dva poziva Dodiku na sud BiH upućuju da ćemo prisustovati jednom teatru političkom u najbukvalnijem značenju riječi. Ja nekoliko zadnjih mjeseci, kako je to aktualizirano, ponavljam dvije stvari. Prva, što se pravne države tiče, ako ona postoji, i što se zakona tiče, priča je vrlo jednostavna i posao suda je vrlo jednostavan. Naprosto je prekršena jedna zakonska odredba za koju se izrijekom kaže da zbog nje onaj koji je to učinio može biti osuđen od 6 mjeseci do 5 godina. S druge strane, međutim, znajući za sve ovo što imamo kao realnost u Bosni i Hercegovini, a imali smo realnost recimo i u procesu Draganu Čoviću početkom 2000-ih godina, ne daje previše razloga za veliki optimizam. Dapače, kao što je Dragan Čović tada bio osuđen na kaznu zatvora od 5 godina, a onda u žalbenom postupku se dogodi da odjedno nestanu krunski dokazi u nekom rasponu od 300 metara od jednog do drugog suda u Sarajevu, bojim se da će se nešto slično događati i u slučaju Milorada Dodika.
Čekajući ovaj poziv, gledao sam razgovor sa odvjetnikom Milorada Dodika, gospodinom Bubićem. To što ta odbrana priprema, to je naprosto jedan reality, da tako kažem, šta sve hoće od toga da će pozvati gospodina visokog predstavnika kao krunskog svjedoka, do toga da će u čitav proces uključiti potpisnike Dejtonskog mirovnog sporazuma i tako dalje. To naprosto upućuje da od toga hoće, da tako kažem, napraviti jedan društveni događaj koji će u javnom prostoru stvarati dojam kako proces Dodiku doista nije proces za kazneno djelo, pravni proces, nego politički proces na čemu inzistira i on i njegovi suradnici i njegova obrana. Nisam specijalno optimista što se pravne države tiče, on bi morao biti osuđen, moralo bi mu biti zabranjeno i političko djelovanje. Što se bosansko-hercegovačke realnosti tiče, nisam optimista da će se to dogoditi, da pače. E sada, kada postavimo to u kontekst koalicije na državnom nivou, koja, moramo priznati, sporije radi u proteklom vremenu, možemo li tu biti optimistični? Rekao sam malo prije, odemo u Brisel, dogovorimo se, kažemo, radit ćemo na tim zakonima, dođemo ovdje, sjednemo za sto i u biti ne desi se praktično ništa. Može li se politički proces, odnosno sudski proces, prevesti u politički proces koji će na kraju krajeva utjecati na donošenje odluka na državnom nivou, pa samim tim možda i ugroziti put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji? Ja sam od formiranja vlasti na državnom nivou relativno često izjavljivao da sam optimista što se tiče te nove vlasti i da očekujem da bi Milorad Dodik uz, da tako kažem, pametan, kompromisan pristup čelnika trojke, mogao biti kooperativniji no što je bio sve prethodne godine, kada mu je glavni igrač, da tako kažem, bio Bakir Izetbegović. Ta moja očekivanja su se izjalovila, nisu se ostvarila, da pače. Milorad Dodik je nastavio istom logikom ultimatuma, ucijena, prijetnjama da će Bosna i Hercegovina biti demontirana i slično. E sada, čitava ova priča može ići u dva pravca ovim suđenjem. Jedan pravac je ako sud Bosne i Hercegovine pokaže nezavisnost od centara političke moći, a centar političke moći se nalazi i u Dodikovom kabinetu također, kao i u nekim drugim kabinetima. U tom slučaju Milorad Dodik bi mogao biti izbačen iz igre, da tako kažem. Mogla bi biti, ako ništa drugo, umanjena njegova politička moć i čitava priča na državnom nivou bi, recimo, mogla dobiti neko ubrzanje u odnosu na ono što se događa sada. Drugi smjer kojeg ne treba isključivati kao mogućnost je da Milorad Dodik u ovom sudskom procesu bude oslobođen. Iz različitih razloga, nedostatka dokaza ovoga, onoga i tako dalje, u tom slučaju bi on zapravo bio na izvjestan način ohrabren da u odnosu na ono što je činio do sada, u odnosu na ultimatume i ucjene koje je izricao do sada, ide korak dalje. U tom slučaju je naravno moguće koješta, tim prije što po mom dubokom uvjerenju Milorad Dodik sve to što radi ne radi po vlastitoj volji, na vlastitu inicijativu, zbog vlastitih uvjerenja, radi to kao jedan operativac u izvršavanju naredbi koji dobiva iz Beograda, a sve intenzivnije iz Moskve. Profesore, zamolit ću vas samo kratko, a to je što su primijetili neki od mojih sagovornika, nije moj stav. HDZ, znamo da je blizak bio SNSD-u u nekim proteklim godinama, primjećujete li da su se politike Čovića i Dodika malo udaljile u proteklom periodu?
Ja sam dosta dugo govorio o tome kako zapravo ja ne vjerujem u to da se mijenja između Dodika i Čovića bilo što, da oni naprosto imaju zajedničke interese koji ih povezuju, zajedničke personalne interese koji ih povezuju i koji su iznad političkih interesa s kojima oni svakodnevno operiraju. Ono međutim što se u zadnje vrijeme događa, bojim se da mene također počima demantirati, jer jaz između Dodika i Čovića je sve veći da bi mogli govoriti mi o taktici koja se sada primjenjuje zbog toga da se stvori ovako ili onako uvjerenje i u javnom prostoru i u međunarodnoj zajednici. Ja naprosto mislim da Čović počinje trpiti pritiske koji postaju previše snažni za njega, da ti pritisci u ovom momentu dolaze od gospodina Plenkovića, i to ne zbog uvjerenja gospodina Plenkovića da sad bi Čović trebao ovdje u taktici nešto mijenjati, nego zbog činjenice, po mom dubokom uvjerenju, da je i sam Plenković pod snažnim pritiskom Brisla, a njemu taj pritisak i kako će mu odgovoriti nije nevažan detalj, da pače, vrlo velika vjerojatnost je da gospodin Plenković u sljedećem mandatu Europske unije računa s jednom od snažnijih pozicija u Brislu, bilo da se radi o Europskom vijeću ili Europskoj komisiji, zbog toga sad i sam pokušava biti kooperativan u ovom dijelu Europe, a njegova kooperativnost se primjenjuje prije svega na to kako će postupati Dragan Čović. To je razlog zašto zapravo Dragan Čović se našao, da tako kažem, u zrakopraznom prostoru. Mora nešto učiniti i čini mi se da on sve više čini ono što pravi svojevrstan sukob između njega i Dodika. Ako se prisjetite nedavne izjave Milorada Dodika, kako će on pokazati gospođi Krišto šta znači Milorad Dodik, mislim da je ta izjava neka vrst snažnog svjedočanstva o ovome o čemu ja govorim. Profesore, hvala vam puno na izdvojenom vremenu.